Poštovani gledatelji, dobrodošli u Kontrapovijest. Emisiju koja se bavi kontroverznim, ponekad i provokativnim temama iz hrvatske, regionalne i svjetske povijesti. Naša današnja tema je situacija na Bliskom istoku, točnije u Izraelu i Palestini, ali ne aktualna situacija, nego događaj i odluke koji su kroz dugu povijest vodili onome što se danas na tom prostoru događa. Moj gost i sugovornik je hrvatski povjesničar i novinar Dario Špelić. Dario, dobrodošao u emisiju. Hvala. Najveći problem je u stvari bio ne samo kako započeti ovu emisiju, nego odakle uopće krenuti kada je u pitanju e, e, ova tema. Naime, rekao sam, radi se o dugoj povijesti. Možda nekome nije jasno da se stvarno radi ne o više stoljetnoj, nego doslovno više tisućetnoj povijesti. E sad, e, s obzirom na to da je taj prostor, dakle bliskog istoka prije svega Palestine, onoga što danas nazivamo Izraelom, je naseljen tisućama godina. Može li u tom smislu e, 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 naseljenost prostora, odnosno e, ko je bio brojni u nekom trenutku na tom prostoru biti dovoljan argument da se ima odnosno nema država? U tom smislu može da upravo to počinemo, dakle kako odlučiti koji period bi uopće trebalo uzeti u obzir, koji period bi bio ključan kada počinjemo ovu temu? Tako se može ići do trenutka kada se prema povijesnim izvorima i nekim arheološkim nalazima datira dolazak židova u ono što oni zovu kanan, obećanu zemlju. Ako to tražimo, dakle to je razdoblje patrijarha Abrahama, onda možemo ići više od 4000 godina od današnjeg vremena. Koliko to ima smisla, ne znam, da bi se objasnila ova situacija. Ima smisla da bi se objasnila privrženost određenom prostoru. Dakle, za židove to je uistinu sveta zemlja. Kada opet gledate stranu uh, muslimana, Arapa, palestinaca, onda će oni reći, i to je i za nas sveta zemlja, Jeruzalem je nakon neke i medine naš najsvetiji grad, krajnjoj liniji, ako ćemo od kad je on u, recimo to tako pod vlašću nekakvog muslimanskog vladara, od trenutka kada je zapravo 638. neki kažu kalifomar, neki kažu njegov vojskovođa ušao u Jeruzalem. Što nam opet to kazuje ništa. Jedno vrijeme su i križari držali Jeruzalem nepuno stoljeće. A, to samo može reći koliko su ljudi privrženi nekoj zemlji. Ali ne može nam reći tko na nju ima pravo. Da budemo grubi, povisničari smo, znamo da pravo na zemlju ostvaruje se u pravilu uvijek oružjem. U ovom trenutku imamo zatečeno stanje koje je, ako bi tražili nekakve korijene, opet nam ništa ne znači. Ako bismo stvarno tražili korijen onoga što se sad događa, onda moramo ići u kraj 19. stoljeća. Do tada zapravo stanje je tako da od 1517. Selim prvi strogi ili pijanica, ovisi kako ga zovete, on je osmanski sultan koji osvaja Palestinu, osvaja Hedžaz, Siriju, dolazi do Egipta, prima ključeve Meke i Medine. Od tog trenutka do 1918. to je osmanski teritorij. U većini slučajeva, u većine godina jako siromašan. Iako je ponavljam Jeruzalem sveti grad muslimana, židova i kršćana. Sve počinje Ha, recimo, ako tražimo godinu 1881. Tad dolazi do toga atentata na cara Aleksandra II. Ruskog cara, reformatora, međutim, narodna volja, jedna revolucionarno-teroristička organizacija smatra da on nije dovoljno reformator i ubija ga. Samo je jedan ili jedna od organizatora židovkinja u tom narodnoj volji, u tom vodstvu narodne volje. Međutim, Aleksandrov sin Aleksandar, ovoga puta treći, pokreće progon narodne volje, ali i pokreće taj krug pogroma, pogrom je uništenja, razaranje na, Rus, na Ruskom. I tada se događa nešto što se prije nije događalo, da jedan dio židova jednostavno bježi od toga. Veći dio će otići u novi svijet. U SAD i ostale zemlje, više od dva milijuna, ali jedan dio, vrlo mali dio, će otići u svetu zemlju. Zašto u svetu zemlju? Pa to je zemlja naših taca zemlja u kojoj je došao Abraham. I tad počinje ovo što imamo danas. Dakle, imamo Osmansko carstvo je vlasnik tog dijela svijeta, tamo živi većina, su Arapi, velika većina, Židova živi 13 do 20 tisuća, popisi nisu točni. Arapa ima skoro pola miliona, od toga možda 40 tisuća kršćana, ostalo su muslimani. I u taj prostor, dolaze na iz Europe, potpuni stranci. To se još uvijek nije problem za taj prostor. Stranci uvijek, nažalost, su problem kad dolaze u neku zemlju, ali još uvijek je njih malo. Prvih možda deseta godina, dve i po tisuća ljudi dolazi. Ali onda dolazi do ne druge stvari, a to je stvaranje cionističkog pokreta. Dakle, Teodor Herzl, novinar, rođen u Pešti, pravnik, pa i pisac, je dopisnik austrijskih novina iz Pariza. I on si jedući aferi je Dreyfus. Afera Dreyfus dovodi do toga da skratimo priču da dosudce desetine tisuća na ulicama velikih francuskih gradova viču ubite židove. E Herzl sad ima sljedeći rezon. Ostavimo na stranu Rusko carstvo. To je orientalna satrapija, znamo što se događa. Ovo je zemlja Francuske revolucije. Ako je ovdje tako, onda za nas nema sigurnog mjesta. Jedino sigurno mjesto je što? ponovno naša država. Gdje će biti naša država? I sad se vratimo na ono sa početka. Što je nama blisko? Naravno da je to kanan, obećana zemlja, zemlja meda i mlijeka, zemlja naših pravotaca. I tad on, Teodor Herzl, stvara cijonistički pokret. cionistički pokret je židovski nacionalni pokret sa ciljem stvaranja židovske države. Gdje? U Palestini. I tu počinje ta priča. Tad i broj doseljenika se povećava, jer jednostavno sad to više nije bijeg ljudi iz Ruskog carstva. Sad je to organizirana akcija sa ciljem da se u Palestini stvori židovska država. Problem, tamo već žive ljudi koji nimalo blagonaklono ne prihvaćaju tu ideju. Naravno, to su većinski muslimani. Ma, znaš što sam u stvari mislio pod ovim e, tko ima pravo i dakle da li činjenica da je netko već tamo živio, da je to nečija zemlja, da je čini većinu. E, često se uzima kao argument onda kada to nekome odgovara. Meni recimo na pamet pada sad, možeš me demantirati ili možemo samo se toga dotaknuti. Recimo situacija na Kosovu. E, e, često oni koji danas smatraju da Izrael je nepravedno dobio tamo državu jer su Palestinci stoljećima imali svoju zemlju i bili su većina oni se dakle slažu da Kosovo bude nezavisno, međutim, stoljećima je Kosovo bila srpska zemlja sa srpskom većinom na koju kada dolaze uglavnom Turci, ali onda i muslimansko stanovništvo i iz Albanije i iz Turske same, u principu će na razne načine postati većinom i dobiti zemlju. Ali dakle nitko danas od, od tih ne dovodi u pitanje da Kosovo treba biti nezavisna zemlja, bez obzira što nije stoljećima bila u rukama isključivo muslimanskog stanovništva prepuno, Evropa je prepuna takvih primjera. Uzmimo Sjevernu Irsku. Od kad je tamo protestanska u Alster, ono što se naziva Alster, od kad je protestanska većina? Pa ne od uvijek. Tako je. I ona je, recimo, to tako posađena tamo u onim takozvanim plantažama kraljice Elizabete I. Mm, mm, Upravo mm. zato što je taj dio bio strateški bitan, jer tu tuda je najvaž, najlakše izvršiti invaziju na Britansko otočje. Dakle, što sad, ako mi sad odlučimo riješiti sjeverno irsko pitanje, gdje ćemo što protestantima? Mm. Odustanite od toga da želite biti dio, da želite imati uniju sa Velikom Britanijom. To da. neće nigdje odvesti. Da. Dakle, ponavljam, realnost je ta. Mi možemo tražiti korijene kao što možemo na Kosovu ili nekim drugim mjestima. To nas nimalo ne pomaže da riješimo ono što imamo danas. To je kao, što, kao što netko može reći, u 16. stoljeću najveća država u Europi je Litva. Pa sad Naravno. da se pozivaju Litvanci danas da im se vrate teritoriji nebi. Međutim, ajmo u 20. stoljeće i na ono što možda i ovih dana se čuje kao uh, uh, jedino moguće rješenje, za opstanak i židovskog i palestinskog naroda je takozvano rješenje dvije države. Kada uopće dolazi, u kom kontekstu dolazi do tog, dakle čuli smo malo prije da uh, palestinaca je više, ali naseljavaju se židovi, uh, u tom trenutku dakle, još uvijek je Tursko carstvo, uh, pa će onda doći ovo dakle nakon Turskog carstva Britanci. Kada u stvari dolazi do te ideje i, i kako je, i zašto ona u stvari nije uspjela ideja od dvije države na jednom teritoriju? Ako bismo tražili nekakav godinu rođenja, onda je to vrlo vjerojatno 1922. Dakle 22. Je godina kada počinje britanski mandat. On je dogovoren još za vrijeme uh, trajanja prvog svjetskog rata, potvrđen konferencijom u San Remo 1920. a i već 1920 i jedan, dok su britanske trupe tamo izbijaju žestoki arapski nemiri. Arapski nemiri prije svega su usmjereni na židovske doseljenike upravo tad već ide to trvenje dakle to trvenje sada više nije između stranaca koji dolaze i starosjedioca sada je već tu izgrađena dakle imamo pokret stvaranje židovske države i s druge strane imamo i arapsko nacionalno buđenje koje kasni nešto u odnosu na nacionistički pokret, ali već 20. godine je jasno da Jarapi žele svoju državu, pogotovo zato što im je Britanija obećala tu državu u zamjenu za pobunu protiv Osmanskog carstva. 1922. godina je bitna zato što tad britanska vlada objavljuje takozvani white paper, mi bismo to nazvali bijelu knjigu. Dakle, 1917. je Balforova deklaracija u kojoj je ministar vanjskih poslova, Arthur Balfour, biti kažen vlada njegovog veličanstva s blagonaklonošću gleda na stvaranje židovskog nacionalnog doma u Palestini. Naciju... Da I to, tog doma, ne znamo što točno bi Tako značilo, je. ali Svi da. Svi čitaju države. Dr države, da. Međutim, pobuna je 20., pobuna je 21. I britanska vlada, koja se te 22. mijenja, ali više nije David Lloyd George, inače vatreni cionist sad je to Andrew Bonar Law i oni Britanci su suočeni sa time da imaju poduće kojim će vladat, a kojim traju stalno neradi. I onda tad u tom white paperu se potvrđuje Balforova deklaracija, ali se i Arapima kaže da to ne znači da Vlada njegovog veličanstva smatra da oni trebaju biti podređeni u Palestini ili da treba nestati arapska kultura, jezik, samostalnost. I to su korijeni tog rješenja dvije države. Bitno je da jedna i druga strana da grubo kažem, dakle i cionisti i Arapi na Palestinu ako ne gledaju u cijelosti, onda ne govore onima drugima. Dakle, mi hoćemo državu, mi hoćemo državu. Pokuša se, pokušalo se od 18. na 19. Dakle, zadnja godina Prvog Svjetskog rata, prva godina, recimo, tako punog mira, Haim Weizmann, čelnik cionističkog pokreta i Fejsal, sin onog huseina koji je podigao ustanak protiv Osmanskog carstva, oni pokušavaju naći nekakav način suživota i u biti Fejsal priznaje židovima pravo na državu u Palestini, ali on to radi zato što on očekuje biti poglavar velike arapske države, kako je to rekao njegov otac Hussein, sastavljene od svih Arapa koji su živjeli u Osmanskom carstvu. Ono što je u stvari bio zahtjev u vrijeme Naravno. Prvog svjetskog rata. Problem je Fejsal odustaje od toga, onog trenutka kad shvaća da prvo njegov željeni glavni grad Damask će zauzeti Francuzi, mm, da. da to Sirija, to je današnja Sirija i Liban odlaze Francuskoj, i da Britanje će uzeti Irak i Britanije će uzeti današnji Jordan i uzeti će današnju Palestinu, to je danas što imamo državu Izrael i okupirana područja. I u tom trenutku on misli, sad ako ja dam Palestinu, misli ja nemam ništa, šta ja imam? Mm. Ja nisam siguran koliko ću ja imat. Tu prestaje velikodušnost. 22. godine britanska vlada shvaća da ne može otuđiti jednu stranu, nego proba igrati na jednu i na drugu. Dakle, jednima nešto obećamo, drugima nešto obećamo. Problem je takvog stava što ne zadovoljava ni jednu ni drugu. I cijeli taj britanski mandat je pokušaj da se održi mir između dvije strane koja jedna i druga žele istu stvar. To je, ja uvijek citiram Davida ben čelnika židovske agencije, to je neko izvršno tijelo cionističkog pokreta u Palestini, koji je 30. godinama rekao to vrlo jasno, mi, židovi, oni, Arapi, žele istu stvar. Želimo istu stvar. Palestin. Mm. Problem je, ako vi kažete, bit će dvije države, je one koji će se javiti 47. godine. Mm. Ajmo mi to razgraničiti. Kako ćemo povući granicu? Ujedinjeni narodi taj UNSKOP pokušava povući tu granicu. Međutim, oni povlači tako, tada je otprilike odnos stanovništva u Palestini milijun dvijesto do milijun tristo tisuća Arapa i neki šestotinjak tisuća Židova. Počeli smo sa 13 do 20 tisuća Židova, 1881. Ali, Židovska država dobiva 54% teritorija. I naravno, Arapi pitaju, pa dobra, trećina stanovništva dobiva više od 50%. Je li to fair? Dakle, čak i kad idemo primijeniti tu stvar dvije države rođene u 1922. godine u tom nekakvom grubom nasrtu, ajmo mi dijeliti teritorij od rijeke Jordan do Sredozemnog mora. Nema se tu za početak puno što nije promijenimo. Ma to je dakle, hoću reći često se kad se uzima u obzir kad se govori o Palestini, misli se o tko zna kakvom teritoriju, a e, ovo što kaže dakle da, su, da će e, Židovska država dobiti većinu. Međutim, kada uzmete negev koji je dakle pustinja u kojem nema ničega, a on čini većinu, dakle više od pola ispada da ovaj teritorij u kojem su židovi dobili da je ustvari duplo manje od slovenije dakle nekih 10.000 kvadratnih kilometara plus što u, na tom teritoriju e, židovi neće biti apsolutna većina dakle tu će biti velika, veliki postotak i arapskog stanovništva ali da očito nije, e, nije zadovoljilo e, jednu stranu i sad dakle što se dogodilo s tim pro projektom dakle je li on prihvaćen ili nije prihvaćen nakon drugog svjetskog rata Problem je naravno u tome da je taj UNSKOP, ta posebna komisija Ujedinjenih naroda za Palestinu, unutar nje je već postao zametak jednog pitanja. Dakle, većina tih članova unskopa je sastavila taj prijedlog podjele. Tri su bila izdvojena mišljenja: Jugoslavensko, Iransko i Indijsko. Jedna država. Neka vrsta federacije. I sad to je bilo izdvojno mišljenje, o njemu se nije glasalo, ono je bilo manjinsko, glasa se u ovoga, na 29.11.47. godine u Generalnoj skupštini i dvotrećinsku većinu dobiva projekt podjele. I sad počinju tek problemi. dosad su već postojali. Mi smo spomenuli veliku arapsku pobunu od 36. do 39. Ali sad imate tijelo, vrhu, vrhovno tijelo međunarodno, međunarodne zajednice, utemeljeno i u međunarodnom pravu koji traženom većinom kaže podijelit će se taj teritorij na dvije države. Prijedlog podjela je takav. To odmah, odmah Arapi ne prihvaćaju. Važno je napomenuti, sjednica na kojoj se glasa se izravno prenosi na radiju. Dakle, onog trena kad je glasanje završeno svi u Palestini znaju rezultat. Jedna strana slavi, druga strana de facto kreće u sukob. Tad počinje ono što se zove građanski rat. Zašto građanski rat? Još uvijek nema države Izrael. Država Izrael nastaje kad 14. svibnja, sljedeće 48. General Alan Cunningham, zadnji visoki povjerenik Britanije, odlazi iz Palestine, ali prestaje britanski mandat. David Ben-Gurion odmah nakon toga vrlo brzo proglašava državu Izrael i onda sukob Arapa, i židova u Palestini prerasta u državni sukob tek proglašene države Izrael sa susjednim arapskim državama s time da u sukobu sudjeluje naravno i arapsko stanovništvo u Palestini. I Irak koji je naravno, nadalje nije i sama to susjedna. tek stvari čini stara zapravo golemi problem. Jer, naime, nijedna od arapskih zemalja ne priznaje Izrael. Dakle, to je tvorevina koju se neće uporno priznavati desetljećima. S druge strane, u tom ratu Izrael će poraziti vojske arapskih država, jedino će se držati Jordanska arapska legija, Ostalo, ostale vojske će se jednostavno arapske biti poražene i Izrael još povećava teritorij, to je ovaj teritorij koji imamo danas. Mm -hmm. Na sve to dolazi razmjena stanovništva, grubo govoreći, dakle veliki broj arapa odlazi sa teritorija na, na kojem zapravo se stvara država Izrael, neki dobrovoljno, neki pod prisilom, pod silom oružja, neki zbog borbi. Većina njih odlazi u Gazu i naravno zapadnu obalu rijeke Jordan, koja je upravo zbog te arapske legije ostala pod jordanskom kontrolom. I tad se događa još jedna stvar koja se zaboravlja. Dakle, šta je Palestina? Palestina je mjesto gdje trebate imati, gdje i Arapi i Židovi žele državu. A onda nakon tog rata Egipat uzima sebi gazu, a Jordan uzima sebi zapadnu obalu. Ja. Dakle, do tad je Transjordan, jer je s one strane Jordana, kad uzima zapadnu obalu, onda više nije s one strane Jordana i postaje Jordan. I to je još dodatna nepravda koju zapravo uvijek će osjećati palestinci, da i čak i arapske države su sudjelovali u tome da ih se riješi tog komada zemlje koji bi bio njihov koji danas bi trebao biti nekakav zametak Palestinske države. Da ja bih spomenuo još jednu stvar koja se često zaboravlja da upravo u to vrijeme kada govorimo slobodno možemo govoriti i o etničkom čišćenju e, i o progonima arapskog stanovništva odnosno Palestinaca ali se paralelno doža, e, događa i protjerivanje židovskog stanovništva iz arapskih zemalja. Dakle, cijela sjeverna Afrika, e, ove dakle da, brojke su, su tu slične, dakle ide se do nekih sedamstotinjak tisuća prognanih palestinaca. To razdoblje je bitno zato što je ono trenutak kada počinje izgradnja palestinskog identiteta. Obično mm. se u knjigama govori o Arapima do negdje tamo tog građanskog rata nakon, nakon glasanja u Ujedinjenim narodima, a pogotovo nakon rata prvog izraelsko-arapskog šestotinjak tisuća židova zapravo biva protjerano od maroka pa recimo tamo do iraka i iz zemalja zaljeva to su stare zajednice koje su bile tamo stoljećima aleksandrijska bagdadska i tako dalje to je isto tako veliki problem za palestince je problem što oni odlaze na, u izbjegličke logore ili u odlaze u arapske zemlje gdje su se morali snalaziti kako god neka to snalaženje će biti otvoreni sukom u Jordanu. Naravno. Imamo da. A ovdje židovi iz arapskih zemalja dolaze u zemlju koja se počinje izgrađivati. I u biti i njihova je trauma velika, ja. ali će oni biti uklopljeni da. u to društvo, počet će se graditi naselja, želja da se izgradi konačno taj Izrael palestinci su puno puno gore proći kažem izbjeglički logor nije mjesto za boravak. e upravo me to sad volio bi da, da ostavimo sad na strani Židovski, židovsko stanovništvo dakle palestinci ta trauma će ih doista i podijeliti između ostalog dakle palestinci odlaze u različite zemlje u, oko, u okolici i njihovo iskustvo tamo će biti bitno različito bitno će različito biti u jordanu u libanonu u egiptu e kada u stvari mi danas kad govorimo, govorimo općenito, najčešće govorimo o zapadnoj obali i o gazi. Danas vidimo i da, odnosno već duže vrijeme, da, da, da su i različiti politički stavovi. Kada u stvari dođe do tih nekakvih političkih podjela unutar palestinaca? Dakle, svi će spomenuti Aser Arafat, Arafata i Palestinsku oslobodilačku organizaciju. Međutim, ni tu nije bilo jedinstva, a posebno ga nema ni danas. Pa u biti, do negdje stvaranja... PLO, to su sredine 60. godina 20. stoljeća, palestinci su, a može se tako reći na vjetrometini. Dakle, oni su nigdje. Oni su na teritoriju koji nije njihov, to su, kažem, ili je teritorij Egipta, ili Jordana, ili su morali otići u Libanon ili negdje još dalje. Tamo se prema njima postupa, a treba to reći, kao čak u nekom slučaju kao topovsko meso. Dakle, ti fedajni koji ulaze u Izrael, koji potiče pogotovo Egipat, da bi Izrael imao neku vrstu utega oko vrata, tu se uglavnom ne, ne odlaze egipatski vojnici ili egipatski komandos, joj odlaze i palestinsko stanovništvo, koje naravno se želi vratiti tamo odakle je protjerano. Sve to manje više traje do tih 360. Kada se stvara PLO koji daje prvi nekakav sustavni okvir političkog organiziranja, koji nastoji misliti svojom glavom, recimo to tako. Dakle, po prvi put tu palestinci nisu nešto s čim vi radite što god hoćete. Sad po prvi put imate jedno tijelo koje pokušava raditi nešto za palestinu, za palestince i koje je nešto... Oh, Prema, prema čemu zapravo trebaju te arapske zemlje pažljivo postupati. Jer već tad palestinsko pitanje je bitno, ne možete ga tek tako tretirati. Kako godine prolaze PLO je sve bitniji i bitniji. On ima i svoje saveznike posvuda po svijetu. I tu je zapravo taj nekakav početak palestinskog organiziranja. Problem je tu naravno što PLO nije samo politička organizacija, nije samo jedan, dakle Fatak je najdominantniji, ali tu postoje razno razne skupine. U jednom trenutku, ja vjerujem da teško je naći skupinu koja nije na ovaj ili način sudjelovala u terorizmu protiv države Izrael, što će potpuno onemogućiti za jedno dugo vrijeme bilo kakav razgovor. I tu je zapravo taj problem. S jedne strane, da, PLO je bitan zato što će palestinci konačno dobiti tijelo koje ih predstavlja i koje je dovoljno jako da se s njim ne može postupati kao sa marionetom, ali s druge strane, u dobivanju tog statusa oni su se poslužili ne samo gerilskim akcijama, nego i terorističkim akcijama prema civilnom stanovništvu. Tu imate šarolike skupine Demokratski front za oslobeđenje Palestine, Narodna fronta za oslobođenje Palestine, ima ih koliko god. I to je problem. To će, to će trebati dugo vremena da se te stvari razriješe. One će se u biti razriješiti tek tim pregovorimo u Oslu, kada će u biti i PLO prizna državu Izrael i tako dalje. Problem je naravno što tamo negdje već 70. godina se javljaju neke nove struje. To su, oni su ispod radara jer nisu političke. Hamas počinje kao karitativno-vjerski pokret koji je potpuno ispod radara sigurnosnih službi Izraela jer jednostavno oni se nose sa PLO-om i razno raznim odjecima, to što idu ljudi okolo i pokušavaju islamizirati gazu, Izraelu se ne čini posebno bitno, da pače. Problem je kada nakon tog prvog koraka se to počinje biti politički pokret, a onda 1987. i konačno i osnovano kao ono što znamo, kao današnji Hamas, navodno u kući, šejka Ahmeda Jasina, on i Asina, još šest ljudi, navodno, ga osnivaju taj pokret. Koji već sljedeće godine će biti važan u intifadi. Zašto ovo sve ovo govorim? PLO je grubo govoreći sekularna organizacija. Ima on vjersku komponentu, međutim, na kraju je sekularna organizacija koja je krajnjoj liniji u jednom trenutku vidjela da su stvari takve da se mora pregovarati sa Izraelom ozbiljno. Hamas je vjerska organizacija. To je odvjetak društva muslimanske braće koje je osnovano 28. 1928. u Ismaili. Vjerske organizacije ne, ra, ne, ne funkcioniraju kao političke organizacije. Nisu sklone kompromisima. Ili kompromis shvaćaju kao primjeri. I tu dolazi do tog raskola koji traje danas. Dakle, s jedne strane imate klasičnu političku organizaciju koja je u nekakvim pregovorima uspjela izboriti nešto, ne ono što je htjela, s druge strane imate i dalje organizaciju koja jasno kaže da ne može prihvatiti postojanje države izrael. Ako, ga, ako ih prihvaća, prihvaća samo kao primjerje. Što znači, postojite dok vas ja ne pobjegnem. I to je ključni problem. Ok, da bi stvar dodatno zakomplicirali, samo ćemo ukratko da ni među židovima nema jedinstva. Dakle, posebno kako se radikalizira situacija na suprotnoj strani, radikalizira se i među židovima. Dakle, e, e, i danas možemo Postaviti pitanje koliko danas doista ima židovskih političara i stanovnika Izraela koji su za rješenje dvije države. Dakle, kako smo s tim u prošlosti, sa odnosom prema, kako je evoluirao ili nije evoluirao odnos prema dvije države kod židovskog stanovništva isto tako teško. Dakle za većinu izraelskih političara ideja neke vrste Palestinske države nije bila nimalo poželjna. Dakle, vi u tom trenutku stvarate, kako su oni gledali, neprijatelja na domak vaših granica. Jer opet ponavljam, do 67. vi imate Egipat u Gazi Jordan u zapadnoj obali. Dakle, ne postupate to kao prema dijelu neke palestinskog teritorija, nego gledate dvije države koji su jedna i druga neprijateljske prema vama. Nakon toga, nakon šestodnevnog rata, vi okupirate teritorij, dakle, zapadnu obalu, Gazu i Golan i Sina. I naravno, Sina će kasnije ovoga biti napušten i sad se suočavate sa time da ste okupirali teritorij na kojem se nalaze stotine tisuća ljudi od kojih su mnogi pobjegli zbog onog prvog rata. I naravno sad se postavlja pitanje što sad? Vrlo kratko nakon šestodnevnog rata bio je plan zamjene teritorija za mir. Dakle, mi vraćamo vama teritorij, ali da susjedne države arapske priznaju Izrael. Još uvijek se ne spominju palestinci. Dakle, u tom slučaju palestincima bi se bavio Jordan ili bi se bavio Egipat. Problem je kad se od toga odustaje. Dakle, arapske države to ne prihvaće. One u kartu mu kažu ono tri ne. Dakle, nema pregovora sa Izraelom, nema priznanja, nemo mi što razgovarati, mi, ćemo, mi smo i u ratu. U tom trenutku zapravo se Izrael nalazi pod velikim pitanjem. Prvo, zadržava okupaciju tog teritorija, počinje polagano naseljavanje tad ideja te dvije države nikad ne funkcionira u mainstreamu političkom. Jer to je sad već postao sigurnosni problem, jer naravno, palestinci, ko prihvaća okupaciju? Mislim, okupacija rijetko kada se prihvaća objeručki. I to sve traje dugo vremena dok postaje jasno da se tim teritorijama ne može više, ne možete nadzirati njih. To je ta prva intifada. Nakon prve intifade, kad dolazi do promjene vlade 1992. -e, kad dolazi Jica Krabin, načelnik glavnog stožera Izraelske vojske, koji je kao morao zapovijedat, između ostalog da se lome ruke palestinskim mladićima koji bacaju kamenje, svaće da to nije održivo. Dakle, da će se sam Izrael zbog toga raspast. To je inače prvi trenutak kad se javljaju u Izraelskoj vojsci, pogotovo među rezervistima, pitanje što mi tamo radimo. Dakle, mi više nismo vojska, mi sad patroliramo ulicama Gaze, klinci nas gađaju kamenjem i nje gađamo gumenim mecima. To nema smisla. I Jica Krabin je prvi koji je krenuo u operacionalizaciju tog plana dvije države. E sad, problem je u tome što on već u svojoj stranci ima ljude koji će njemu reći u redu, ali ne uzimamo li mi na taj način trojanskog konja. On gura taj sporazum iz Osla, potpisuje se u Washington, on kasnije ima svoje nastavke, završava tako da ga ubija, židovski ekstremist, kojem je neshvatljiva ideja palestinske države. Rabi nije prvi koji je glavom platio mir, Anwar El Sadat je bio prvi. I sad se javlja problem. Ako imate izraelskog premijera koji prvi put ubija židovski radikal, što to radi cijelom tom projektu? Projekt se nastavlja, ali onda dolazi, tamo ništa nije crno-bijelo. Dakle, s jedne strane imate žestoki otpor ideji unutar Izraela, te dvije države. Ali još uvijek ide taj projekt pregovora. Dakle, još uvijek se ide u to da se primijeni ono što se dogovorilo u oslo, one tri zone ABC i tako dalje. Na otpor koji postoji u, recimo tako, desnom spektru izraelskog političkog tijela, na to se nadovezuje otpor prema bilo kakvom sporazumu s Izraelom koji dolazi od Hamasa i palestinskog islamskog džihada. I tu dolazimo do kompleksa druge intifade. Koja je? Ona počinje kad Ariel Sharon radi na neshvatljivu šetnju po, po, po kojom džami Al-Aqsa i o, ovoga, kupole na stijeni. I tad Hamasovi napadi i napadi islamskog džihada zapravo zadaju težak udarac Izraelskoj ljevici. Jer rezon je ovaj u redu? Vi ste dopustili da se pelo vrati nazad. Sad imamo kaos zbog kojeg mi ne možemo više ući u autobusu jer da se neko ne raznese u njem. I to efektivno najsnažniju struju koja podržava rješenje dvije države, a to je biti izraelska ljevica i centar, pokapa politički. Zadnji ljevi premijer Jehud Barak. S njime efektivno propada ideja općeg sporazuma. To je dosta krivi jasar Arafat, ali uglavnom, Clintonova zadnja godina je zadnji put da se nešto ozbiljno pokušava napraviti. I za kraj... E... Često se spominje SAD kao uh, nekakav faktor stabilnosti mira koji će možda dovesti jednu i drugu stranu za pregovarački stol. Međutim, u, u, u svijem ovom razdoblju koje govorimo u zadnjih nekoliko desetljeća, ipak su došli, došli do pomaka tamo gdje nitko nije očekivao 40. godina, to je da uh, Izrael uh, postiže sporazume o suradnji sa arapskim državama i sa Jordanom, sa Egiptom, kasnije dakle, i sa Marokom i sa mnogim drugim arapskim zemljama. Koliko misliš da je možda možda da je upravo uh, taj potencijal nešto što bi moglo, dakle, uh, dovesti uh, palestince i židove za pregovarački stol i riješiti i aktualnu situaciju, ali u principu cijeli taj kompleks koji traje već, evo, desetljećima? Sjedinjene države su vrlo bitne u rješavanju određenih pitanja na Bliskom istoku. Taj primjer Egipta i Izraela je bi strašno bitan. On počinje sa trenutkom kada Henry Kissinger, državni tajnik i savjetnik za nacionalnu sigurnost Richarda Nixona, kaže Anwaru Al Sadatu, Sovjeti vam mogu dati svo oružje na ovom svijetu, jedino vam mi možemo vratiti teritoriju. To se događa za vrijeme Kartorova administracije, dakle mir i međusobno priznanje Egipta i Izraela, zakletih neprijatelja, priznali su se, što je Izrael morao napraviti, vratiti Sinaj i maknuti nasiljenike sa Sinaj. To se dogodilo i sa Jordanom, to se dogodilo kasnije i takozvanim abrahamskim sporazumima u doba a, Trumpa i izgleda da je na putu bilo to veliko približavanje Kraljevine Saudijske Arabije i Izraela, što bi vjerojatno značilo jedan tektonski poremećaj na srednjem istoku. Naime, vrlo kratko, dakle kuća Sauda koja je čuvar Meke i Medine, svetih mjesta Islama, će priznat državu Izrael. To je, tijelomično tu treba tražiti razloge ovako Hamasovog drastičnog napada. S jedne strane... To I je, možda on... Iranovog. Tako uplita, je, to je, što je što... dakle, ali opet tu treba zapravo biti jako oprezan. To je samo pokušaj da se dovede mir između država na srednjem istoku vjerojatno sa velikom željom da se sve one ujedine prema neprijatelju kojeg se najviše boja a to je islamska republika iran mm. jer saudijska arabija izrael i izrael imaju zajedničkog neprijatelja to je iran problem je opet a što s palestincima dakle da li će sporazum između saudijske arabije i Izraela riješiti problem palestine vrlo vjerojatno ne Dakle, još uvijek mi ostajemo sad, sa jednim pitanjem. Što ćemo sa Zapadnom obalom? Što ćemo sa Gazom? Rješenje dvije države od 22. Dakle, sad smo već ušli u drugo stoljeće od kad znamo za to. Još uvijek je tu na stolu. Međutim, od onoga što se dogovorilo u Oslu, od one tri zone uh, na Zapadnoj obali i ovoga što danas imamo u Gazi, a to je ratište na kojem pogibaju ljudi dok mi razgovaramo ovdje, to je još uvijek mir između Kraljevine Saudijske Arabije ili Katara i Izraela neće riješiti. Dakle, još uvijek ostaje neriješeno pitanje što ćemo napraviti sa palestincima u ta dva dijela svijeta, dakle zapadne obali i sa gazom. Na taj, na mnoga druga pitanja nismo uspjeli naći i nećemo vjerojatno naći nas dvojica odgovore, ali nadam se da smo evo neke stvari ipak gledateljima pojasnili. Hvala ti puno što si bio gost u ovoj evo, prvoj emisiji. Hvala na pozivu. Poštovani gledatelji, bilo je vas sve u prvoj emisiji kontra povijest. Pratite nas na svim društvenim mrežama, a mi se vidimo u sljedećoj emisiji. Lijep pozdrav!